Opširnije o sportskom bloku dnevnika svakako, a Međugorje već treći dan za redom pohodi veliki broj hodočasnika. Prije dvije večeri u kući Vidjelice Vicke, prema riječima svjedoka, zasvijetilo je gospin kip, star 40 godina. Vijest se brzo proširila i od tada u ovu kuću stalno dolaze vjernici. Svjetlost niko nije uspio objasniti, a tokom jučerašnjeg dana svjetlost na gospinom kipu nije bila vidljiva, ali naveče jeste. Naša ekipa je na terenu ispred kuće Vidjelice Vicke. Kolegica Ana Buntić. Ana, svjetli li večeras gospa? Šta se u Međugorju događalo tokom dana i ima li okupljenih hodočasnika? Pa zasigurno prema izjavama svih ovih ovdje vjernika, gospa svjetli već više od 30 godina, a što se tiče svjetljenja gospinog kipa, prije dvije večeri kip je zasvjetlio u kući u kojoj je nekada živjela Vicka i njezina obitelj. Ova kuća je danas prazna, ali u ovu kuću konstantno tijekom cijeloga dana mogu dolaziti svi hodočasnici i moliti se. Rijeke ljudi danas su se ovdje slile, zaista brojni hodočasnici, a nadam se da možete vidjeti u pozadini da je i sada ovdje veliki broj hodočasnika okupljen, čekaju kako bi ušli u ovu kuću, u prostoriju u kojoj se nalazi gospin kip. Razgovarala sam danas ovdje sa mještanima, kažu da su gužve koje su zabilježene u protekla dva dana vidljive tek na velike gospine blagdane. Danas se ovdje čula samo tiha molitva na svim jezicima. Moram priznati, dominirao je talijanski jezik, a upravo su dvije Talijanke bile te koje su prve vidjele gospin kip koji je zasvjetlio. Razgovarali smo danas sa brojnim hodočasnicima, više u prilogu. Hodočasnici su i danas strpljivo čekali u redu kako bi ušli u kuću u kojoj je gospin kip zasvjetlio prije dvije večeri i pomolili se. Pristigli su u velikom broju, osim iz Bosne i Hercegovine i iz Hrvatske, ali i drugih zemalja. Ivica je sa svojom obitelji pristigao iz Imotskog. Pa evo, čuo sam preko televizije za ova dva dana šta je bilo. Tako sam tu sa ženom i s majkom, sa nevjestom odlučili da dođemo, da to vidimo. Srce mi titra i svaki puka dođe. Znak je živ, istinit. Ko će vjerovat, taj će vjerovat, ako ne, ne vrijedi dalje razgovarat. Dakle, tu je jedna velika istina u pitanju. Čuja se malo dan, dva i odlučili smo, evo, danas popodne. A osjećamo se uzbuđeno, svaki put kad dolazimo. Ovo je kip koji je prije dvije večeri prema riječima svjedoka zasvjetlio. Danas su do kipa došli brojni hodočasnici, pomolili se, ostavili svoje poruke, te obuzeti emocijama i zaplakali. Zahvalna sam najprvo dragom Bogu, majke Božje, sam dobila tu milost da budem ovdje. Neopisiva je milost i radost biti tu, ali ne mogu se zdržati suza od te radosti. Hvala Bogu kad mi je Bog dao tu milost da dođem ovdje. Ja to opisat ne mogu. To je jedno doživljenje veliko. Vjernici kažu nijednog trenutka nisu posumnjali u svjetlost kipa. Ja to vrlo pozitivno gledam, ja vjerujem da je to istina. Jer onaj Međugorje raste godinama, znaš, i ta čuda se dešavaju, ja stvarno vjerujem da je ovo istina. Bio sam unutra, jedan lijep osjećaj, ja i gospa zajedno sam, ja njoj pričam, ona meni priča i razumijemo se. Autobusi puni hodočasnika su tijekom današnjeg dana stalno pristizali ispred Vickine kuće. Riječ je o staroj obiteljskoj kući u kojoj danas ne živi nitko. U sobama su postavljeni kipovi svetaca, a soba je za hodočasnike uvijek otvorena tijekom cijeloga dana. Nalazi se u samom podnožju brda ukazanja, gdje se prema svjedočanstvu šestero djece gospa prvi put ukazala 1981. godine. Ana, Međugorje još uvijek nije priznato od strane Svete stolice. Ima li novih informacija o tome? Pa ognjene povjerenstvo koje je formirano za ispitivanje fenomena Međugorje 3 godine je ovdje u tajnosti radilo i ispitivalo sve ono što se događalo u Međugorju. Prema posljednjim informacijama njihov rad je završen, a svoj izvještaj sada trebaju predati Kongregaciji za nauk vjere, a potom i Svetom Ocu, Papi Franji, koji će na kraju obavijestiti cijeli svijet o fenomenu Međugorja, o priznavanju Međugorja. No to čini se ne spriječava veliki broj vjernika da iz godine u godinu pohode ovo Marijansko svetište, a svakako da je to dokaz i evo ovo čudo koje se dogodilo prije dva dana.